Bilo je to godine 91. Kada Srbi htjedoše Hrvatsku da smrve. Bilo je to godine 91. Kada Srbi htjedoše Hrvatsku da smrve. Poslali su četnike te koljačke horde, da sa našim susjedima budu snage gorde. U Vukovaru, hrvatskome gradu, četnici su mnogi ostavili bradu. U Vukovaru, hrvatskome gradu, četnici su mnogi ostavili bradu.